Jasmin Mujanović o promjeni američke politike u Bosni i Hercegovini. Amerikanci su shvatili da su pogriješili. Dogodilo se nekoliko pozitivnih stvari u posljednjih nekoliko mjeseci. Međutim, moramo naglasiti da su to promjene koje su uglavnom simboličke i retoričke. Još uvijek nekako čekamo na stvarne političke i materijalne posljedice te promjene politike Sjedinjenih Američkih Država, kaže na početku razgovora za Slobodnu Bosnu jedan od najboljih poznavatelja američke politike prema Zapadnom Balkanu i Bosni i Hercegovini, politolog Jasmin Mujanović. U posljednje vrijeme u domaćoj javnosti često se govori da se američka politika u Bosni i Hercegovini, ali u regionu mijenja ili da je već doživjela promjenu. Rijetko ko se usuđuje govoriti o intenzitetu promjene, ali poruke američkih zvaničnika koje dolaze gotovo na dnevnoj osnovi svakako daju opravdanje za takve zaključke. Više od 2 godine poznavatelji prilika na Zapadnom Balkanu uočavaju povlaštenost Srbije u regionalnim odnosima od strane Vašingtona, a onda je nedavno stigla vijest koja je sve izokrenula naopačke. Naime, početkom godine je američki State Department odobrio da se Kosovu prodaju antitenkovske rakete Javelin i prateća oprema po procijenjenoj vrijednosti od $75 milijuna. U Bosni i Hercegovini na direktan i prijeteći ton iz američke ambasade smo do sada navikli, ali sada se taj rječnik proširio i na lidera HDZ-a BiH Dragana Čovića, za kojeg su već sve bili spremni vjerovati da je postao miljenik američke politike. Dogodilo se nekoliko pozitivnih stvari u posljednjih nekoliko mjeseci. Međutim, moramo naglasiti da su to promjene koje su uglavnom simboličke i retoričke. Još uvijek nekako čekamo na stvarne političke i materijalne posljedice te promjene politike Sjedinjenih Američkih Država, kaže na početku razgovora za Slobodnu Bosnu jedan od najboljih poznavatelja američke politike prema Zapadnom Balkanu i Bosni i Hercegovini, politolog Jasmin Mujanović. U te pozitivne događaje koji manifestiraju moguću promjenu kursa američke politike, Mujanović navodi nadlijetanje teritorije Bosne i Hercegovine od strane američkih aviona F-16 povodom neustavnog 9. januara. Pismo američkog državnog sekretara Antonija Blinkena šefu bosansko-hercegovačke diplomatije Elmedinu Konakoviću, koje sadrži primjedbe na račun Dragana Čovića, te kritike iz američke ambasade na pokušaj izmjena izbornog zakona bez relevantnih izmjena Ustava Bosne i Hercegovine. Mislim da je došlo do jednog momenta gdje su relevantni elementi unutar State Departmenta i administracije shvatili da način na koji su oni pristupili Bosni i Hercegovini u kontekstu oktobra 2022. godine i percepcije koja se stvorila u tom momentu u velikom dijelu BiH javnosti, pogotovo ta ideja da je Amerika stala u odbranu interesa zvaničnog Zagreba, odnosno HDZ-a, da je to bilo negativno za strateške interese Sjedinjenih Američkih Država na Zapadnom Balkanu i da je sada došlo do neke vrste balansiranja. Mi to također možemo vidjeti kroz neke promjene unutar sastava samog State Departmenta. Na primjer, dolazak Jamesa O'Briena na jednu vrlo važnu funkciju i činjenica da je gospodin O'Brien u dobroj mjeri preuzeo bavljenje regionom. A podsjetit ću vas da je on neko ko je manje više arhitekt teksta Daytonskog mirovnog sporazuma, pa detaljno razumije politička pitanja kako u Bosni i Hercegovini, tako i u regionu, naglašava Mujanović. Ali ponovo upozorava da još uvijek nema argumenata koji bi potvrdili tezu o suštinskoj promjeni kursa. Daleko od toga da tvrdim da je došlo do neke suštinske političke promjene u Americi zbog jedne osobe u State Departmentu, ali samo hoću da vam samo kažem koliko je u stvari fleksibilna ta američka politika. Ona se može mijenjati, ali također postoje neki strukturalni strateški ciljevi. Možda je to teško shvatiti bosansko-hercegovačkoj javnosti, ali američka politika je čak i u administrativnom smislu izuzetno komplikovana i tu čak i unutar samog State Departmenta i same administracije. Imate 1000 aktera koji se bave Zapadnim Balkanom, direktno ili sa margine. Svi oni imaju neka svoja tumačenja i svoje analize i tu uvijek postoji neka vrsta internog sukoba. Šta će to konkretno značiti u sljedećih nekoliko mjeseci, pogotovo što Sjedinjene Američke Države sada ulaze u izbornu kampanju 2024. godine i što se tiče predsjedničkih izbora i što se tiče zakonodavnih tijela. To još uvijek ne znamo, smatra Mujanović.
On smatra da će veliki test kredibilnosti novog pravca, ako postoji, u američkoj politici biti upravo taj odnos prema ne samo gospodinu Čoviću, već i prema zvaničnom Zagrebu. Ako se priča o ovoj navodnoj transformaciji u američkoj politici time da je Dragan Čović primio jedno ružno pismo od Blinkena i ništa drugo se ne dogodi, pogotovo što se tiče odnosa Vašingtona i Zagreba, mislim da ta originalna percepcija koja je postojala među građanima BiH, a to je da postoji neka vrsta strateškog savezništva između Sjedinjenih Američkih Država i Hrvatske povodom njihovih stavova u Bosni i Hercegovini, da će se to dodatno cementirati. Mislim da to nije u interesu Sjedinjenih Američkih Država i nadam se da će biti dovoljno zrelosti unutar ove administracije da probaju nekako da poprave stvari, smatra Mujanović. Hrvatska ne plaća u potpunosti iznos za korištenje Buškog jezera. Zagreb u duhu dobrosusjedskih odnosa i kao najveći prijatelj pod navodnicima Bosni i Hercegovini tu svoju obavezu ne ispunjava. Tako HEP i dalje plaća manje iznose za korištenu vodu dok odštetu za zemljište ne plaća. Hrvatska elektroprivreda već treću godinu ima obavezu dvijema općinama u Bosni i Hercegovini, Tomislavgradu i Livnu, plaćati 4,3 miliona eura za korištenje vode iz akumulacije Buško jezero umjesto dosadašnjih oko 1,8 miliona. Akumulacija Buško jezero nastala je kao zajednički projekat Hrvatske i Bosne i Hercegovine 70. godina prošlog vijeka, a cilj je bio prikupiti vodu s područja Livanjskog i Duvanjskog polja te ih usmjeriti prema hidroelektrani Orlovac koja se sada nalazi u sklopu HEP-a. Predstavnici vlasti Tomislavgrada i Livna dugo su upozoravali kako je HEP godinama izdvajao premalo za obeštećenje obzirom da se pod vodom nalazi oko 5700 hektara zemljišta. Zakonskim izmjenama HEP neće plaćati isključivo naknadu na temelju proizvodnje električne energije po kilovat satu, nego i po potopljenom zemljištu. No Zagreb u duhu pod navodnicima dobrosusjedskih odnosa i kao najveći prijatelj Bosne i Hercegovine tu svoju obavezu ne ispunjava. Tako HEP i dalje plaća manje iznose za korištenu vodu, dok odštetu za zemljište uopšte ne plaća. Mi ispostavili račun HEP-u za tu razliku, tako je učinio i grad Livno i od tada se dopisujemo, jer HEP-u nisu jasne granice i površine jezera. Tu smo trenutno stali. Pokušavamo svim putevima i diplomatskim i ovim da se to pitanje riješi i otkoči, kazao je za Al Jazeera Balkans Ivan Buntić, načelnik Tomislavgrada. Očekivati da će HDZ tražiti da Hrvatska ispunjava svoje obaveze je iluzorno. Čelniku HDZ-a BiH Draganu Čoviću jedino je važno da se ne zamjeri svom zagrebačkom šefu Andreju Plenkoviću, pri čemu ga nije briga što lokalne zajednice u Bosni i Hercegovini sa većinskim hrvatskim stanovništvom imaju ozbiljnih financijskih problema zbog neispunjavanja obaveza HEP-a. To se sve radi o izdancima HDZ-a bez obzira iz koje sada stranke trenutno dolaze, koji nemaju hrabrosti ni smjelosti ići protiv aktuelne politike Hrvatske. Konkretno, ne mogu ići protiv premijera Andreja Plenkovića koji koordinira HEP-om, izjavio je to Slaven Raguž, predsjednik Hrvatske republikanske stranke. Đoković izgubio od Sinera. Srbijanski teniser Novak Đoković izgubio je u polufinalu Australian Opena od italijanskog tenisera Janika Sinera sa rezultatom 1-6, 2-6, 7-6 i 3-6. Mladi igrač sa Apenina sjajno odigrao ovaj meč i plasirao se u prvo finale Grand Slema u karijeri. Đoković je izgledao neprepoznatljivo u prva dva seta koja su završena nakon samo 36 i 39 minuta igre. Talijanski teniser je u prva dva seta napravio po dva brejka, te ih je riješio u svoju korist sa 6-1 i 6-2. U trećem setu 36-godišnji srbijanski igrač je zaigrao mnogo bolje, spasio jednu brejk loptu koju je ponudio Sineru te odveo set u tie break. U tie breaku vidjeli smo veliku borbu, a uspješniji na kraju bio Đoković koji je spasio meč loptu i potom osvojio 3 poena u nizu i zvanično se vratio u meč sa 7-6. U četvrtom gemu
četvrtog seta Đoković je na svoj servis vodio sa 40-0, no Sinner je tada osvojio 5 poena za redom i napravio break kojeg je sačuvao do samog kraja seta, te je na kraju ostvario najveći trijumf u karijeri sa ukupnih 6-1, 6-2, 6-7 i 6-3.